Iskustva iz pakla ovisnosti kiseljačanima su prenijeli članovi zajednice Čerakolo iz Međugorja, kao i roditelji bivših ovisnika. Otvoreno i iskreno, oni su s brojnim kiseljačanima, među kojima su najbrojniji bili srednjoškolci, podijelili vlastita iskustva o tome kako su postali ovisnici, ali i kako su uz pomoć svojih obitelji, članova zajednice te uz vjeru i molitvu izašli iz pakla ovisnosti. O vlastitom iskustvu, ali i novim brojnim vrstama ovisnosti, uz ostale govorio je i don Ivan Filipović. Nakon 10 godina ovisnosti o heroinu, don Ivan se uspio izliječiti i postati svećenik. Ovu večer sam ovdje u Biseljaku sa jednom grupom mladih i roditelja koji imaju zajednicu i zajednicu Čenakolo. Došli smo sresti obitelji ovdje u Kiseljak i mlade da prenesemo naše iskustvo, našu prošlost koja nije bila laka, koja je bila označena sa ovisnostima, poteškoćama, rasulom u obitelji. Osjećamo dužnost da i mladima i njihovim obiteljima kroz naše iskustvo ukažemo na eventualne probleme koji mogu i oni doživjeti, da nekako preventivno djelujemo na njih, evo, da ne prođu onu kalvariju koju smo morali proći im. Da je ovisnik pakao i za obitelj potvrdili su sami ovisnici kao i njihovi roditelji. Meni je se to dogodilo da je taj neka ekspanzija na fakultetu. Dok sam studirao, počeo sam što više kladice ići u kladionice i više vremena provoditi. Jednostavno, koji svaka druga ovisna. Znači, mala je tu razlika ovisnost o drogama, ovisnost o alkoholu, ovisnost o kladionici, bilo koja ovisnost. Znači, supstanca ili neka tvar je posljedica. Ali treba jedno vrijeme da čovjek prođe i da čovjek vidi zbog čega je se to desilo, koje su posljedice toga, šta mi se dogodilo i koliko. Meni je trebalo ono, ja sam na primjer počeo neke veće novce uplaćivati s 18-19 godina, tek sam ušao u zajednicu sa 23 godine. Znači da neki period od 5-6 godina nisu ni mene, kad su mene su htjeli staviti u zajednicu i ranije roditelji govoriti mi, ali ja nisam smatrao da ja imam problem. Tako da jedan put čovjek treba dosegnuti neku, da ga ono pogodi, da te nešto strefi i da jednostavno shvatiš da se moraš promijeniti. Danas mi je drago da sam tu u školi u Kiseljaku, zbog toga što mogu prenijeti dosta pozitivnih stvari i stvari koje su meni pomogle da nađem pravi put u svom životu. Jeli? I isto tako posvjedoči stvari koje su u mojoj prošlosti desile, koje su me navele na krivi put u životu i zbog kojih sam puno propatio. Zbog kojih sam izgubio skoro obitelj, svoj život i stvari kao što su neke ovisnosti. Nisu to bile, u početku to nisu bile ovisnosti, to su bile stvari koje su kao što je laž, kao što je biti s jednim, stavljati maskere, biti s jednim, ponašati se s roditeljima na jedan način, s prijateljima na drugi, ne biti sam, nemati samo povjerenje u samo sebe, znači uvijek sam bježao od drugih, imao sam puno strahova i zbog toga je krenula i ta ovisnost, traženje nečega unutar sebe, tu prazninu ispunjavati s nečim drugim. Tako je to krenulo i onda je tek došla droga, alkohol i druge stvari. Zajednica poput Čerakola iz Međugorja za bivše ovisnike su, kako sami kažu, poput čistilišta u koje dolaze nakon pakla ovisnosti, jer se u njima uz rad i molitvu te veliku pomoć svih članova uspijevaju otrgnuti paklu ovisnosti. Tribina na temu ovisnosti bila je prilika koju su mnogi kiseljačani iskoristili kako bi bivšim ovisnicima i njihovim roditeljima postavili pitanja, odnosno dileme s kojim se svaka mlada osoba susretne barem jednom u životu kada mora birati bijeg kroz ovisnost ili suočavanje sa problemom.